Znam da je život i u bijelim i u crnim dirkama. I svaki dan je sasvim nova pjesma. Zato je zanimljivo. Šta je bitka za život shvatamo tek kad boli. I kada je lijek jedina misija. Ovo je moja pjesma, moj lijek za Evropu, za svijet. Ja sam Vladana i predstavljaću Crnu Goru na Eurosongu u Torinu.